Danas je 14. po redu manifestacija naše domaće sada i u buduće. U Zadarskoj smo županiji, u županiji koja samo po statističkim podacima ima najveći broj koza i ovaca u Republici Hrvatskoj, što se i vidi u konačnici na proizvodima koji se nude danas. Naravno da smo vrlo zadovoljni današnjim danom. Evo, ovo što vidimo ovdje, sve ove proizvode koje danas naši i građani cijele županije, ali evo i sami proizvođači imaju priliku degustirati, daju jedan kolorit, jedan divan okus cijele naše županije. Nama je u okviru ove manifestacije između ostalog cilj predstaviti što više lokalnih proizvođača, tako da smo u dosadašnjem tijeku kampanje predstavili više od 300 OPG-ovaca. A kad govorimo o Zadarskoj županiji, onda se Zadarska županija odista ima čime podičiti kad govorimo i o raznovrsnošću proizvodnje i o kvaliteti proizvoda, pa i bogatstvom okusa koji dominiraju među proizvodima poljoprivredne proizvodnje u Zadarskoj županiji. Naime, jako smo sretni što imamo priliku u našem gradu, u Zadru, Arsenala, sudjelovati u ovom jednom hvale vrijednom projektu, dakle naše domaće sada i u buduće, gdje na jednom mjestu svi skupa možemo promovirati naše domaće autohtone proizvode. Konkretno mi smo ovdje sa našim vinima, isto tako radimo sortu autohtonu tu sa zadarskog područja i evo ovo je jedna takva prilika, jedno mjesto gdje možemo to prezentirati kako domaćim tako i stranim kupcima. Zadarska županija najprije zahvaljuje ministarstvu, zahvaljuje ministru gospodinu Tolušiću i gospodinu Zdravku Baraću na ovoj akciji. Mi naravno, naša jedna od osnovnih djelatnosti, osnovnih grana koje potičemo je poljoprivreda, zato što držimo da je spoj poljoprivrede i turizma jedna zdrava i prava budućnost.